čaj koji ima značajnu mogućnost poboljšavanja funkcije vaših pluća. Svi koji imate problema sa kašljem, iskašljavanjem, bilo koje tegoba vezanih uz naravno sami respiratorni sustav, a specijalno govorimo o plućima, ima jedna nevjerojatna biljka za koju ćete sada prvi puta zapravo i čuti. Danas ću vam preporučiti da mi koristite čaj od nečega što se naziva plućnjak. A plućnjak ili Pulmonaria officinalis ili Pulmonaria herba je trajna zeljasta biljka iz porodice boraženovki. Naziv je dobio po istoimenom organu jer se od antičkog doba koristi kod iskašljavanja, liječenja plućnih bolesti, a u narodu se čak naziva medunika ili lisac ili slična ova vrsta biljke. Dakle, od davnih vremena ova biljka je itekako poznata upravo iz perspektive olakšavanja tegoba vezanih uz same plućne bolesti. Ona čak izgleda u svom sastavu kao pluća i ono sve što ćete mi napraviti, dakle prije svega u specijaliziranim dućanima zdrave prehrane ili putem interneta ćete mi pronaći ovaj čaj, a on se super jednostavno pravi. Sve što trebate uzeti je 200 ml vode i staviti neka voda lijepo prokuha i kada na kraju krajeva voda prokuha, unutra ćete mi dati određenu vrstu, recimo jednu malu žličicu samoga čaja od plućnjaka. Kada napravimo taj čaj od plućnjaka, ostavit ćemo da odstoji 15 do 20 minuta i sve što ćete mi napraviti nakon 15 do 20 minuta, ovakav čaj ćete mi procijediti kroz samo sito, ostaviti neka se malo ohladi i onda za one osobe koje nemaju dijabetes, dakle smijete dodati jednu žličicu meda. Koji imaju dijabetes možete mi konzumirati ovo uz neke od onih prirodnih zaslađivača kao što se nazivaju ksilitol, stevia ili slično. Izuzetno dobra biljka, liječi se zapravo, rekao sam, od davnina, ne samo ono vezano uz klasične bolesti pluća, nego puno puta za ove gornje dišne puteve. Dakle, kašalj, iskašljavanje, čak tuberkuloza, čak ova vrsta biljke je izuzetno povoljna kod gripe, kod promuklosti, teškog disanja, kod pušača i svih ovih vrsta tegoba vezanih uz same plućne bolesti. Međutim, kao i uvijek, prilikom konzumacije bilo kojih ovih novih preparata koji ste možda čuli na mom kanalu, ukoliko imate teže kronične bolesti i oboljenja i pijete velike količine lijekova, morate mi se naravno posavjetovati sa vašim izabranim liječnicima da vidite da li uopće smijete ovo konzumirati. Ono što se zna da osobe koje imaju težih problema sa želucem i probavnim sustavom ovo ne bi smjeli vjerojatno konzumirati. Isto tako osobe koje imaju teže bolesti jetre, bolesti žuče ili žučne kamence, vjerojatno ovakvu vrstu čaja neće smjeti koristiti, ali opet kažem, uvijek se posavjetujte sa svojim izabranim liječnicima, potražite ove iznimne biljke, a danas moja preporuka će vam biti upravo za liječenje bolesnih pluća, a čaj dakle od samoga plućnjaka, nevjerojatna biljka za sve vas. A svi moji dragi gledatelji, ukoliko vam se sviđaju moji video zapisi koji na kraju krajeva su namijenjeni svima vama za poboljšavanje zdravlja i liječenje velikog broja bolesti na potpuno prirodan način i želite ovakve informacije primati svaki dan, molim vas ovdje dole ispod video zapisa, pretplatite se na moj kanal, kliknite na ikonu zvona, svaki dan ćete biti obavješteni o novoj temi.